Evo nas u još jednoj epizodi CrowOpsa i danas napokon možemo malo ozbiljnije razgovarati o programu nabave borbenih vozila Bradley za Hrvatsku vojsku. Naime, Američka agencija za obrambenu suradnju, DSCA, je jučer 1. prosinca objavila da je odobreno Hrvatskoj nabaviti modernizacijski paket za 76 borbenih vozila M2A2 ODS Bradley. Sama vozila, dakle na standardu M2A2 ODS, će biti nabavljena putem američke donacije, dok će Hrvatska platiti samu modernizaciju i sve ostalo što je za nju potrebno. Prema priopćenju DSCA, dakle, može se iščitati okvirna cijena same ponude, što bi bilo uključeno u taj modernizacijski paket, uključujući oružje, tako da ćemo sada lagano proći, malo ćemo se podsjetiti samog Bradleya, zašto je on toliko značajan za Hrvatsku i poboljšavanje mehaniziranih snaga. Onda ćemo proći kroz samu opremljenost modernizacijskog paketa i što sve s njime dolazi i na kraju koliko sve to skupa košta ili bi moglo koštati. Bradley je sam po sebi odlično borbeno vozilo, pogotovo od standarda M2A2 ODS nadalje. Daleko od toga da je najbolje na svijetu, naravno nije, to je tehnologija koja je inicijalno ušla u upotrebu u 80-ima, ali od onda se je kontinuirano modernizirala i poboljšavala, što je sa sobom naravno dovodilo i povećavanje u težini. Recimo ranije verzije Bradleya imaju težinu 25 tona, dok već M2A2 ODS, dakle koji nam se doniraju, imaju težinu od oko 33 tone. Osnovno oružje Bradleya je 25 mm automatski top, ima spregnutu 7,62 mm strojnicu te protuoklopne rakete TOW koje su u ovom kutijastom lanceru s lijeve strane kupole. Posada je tročlana, ciljač, vozač i zapovjednik, a može prevesti 7 vojnika. Ima napredne komunikacijske sustave, umreživost na bojišnici te termalni ciljnik za ciljača, ali zanimljivo je da i vozač ima svoj termalni periskop, što mu omogućava bolji pregled nad kretanjem vozila u uvjetima smanjene ili vrlo loše vidljivosti. Ipak zapovjednik nema svoj nezavisni termalni ciljnik, tako da Bradley u konfiguraciji M2A2 ODS nema sposobnosti lovac ubojica. O tome ćemo se pozabaviti malo kasnije jer modernizacijski paket koji je Hrvatska tražila uključuje te sposobnosti. Što se tiče oklopne zaštite, standardna verziji ODS, to je inače skraćenica za Operation Desert Storm, budući da vuče korijene iz tog perioda, ima zaštitu od 30 mm granata sa svih strana, te pruža značajnu zaštitu i od lakših protuoklopnih sredstava, kao što su nevođene rakete, primjerice RPG-7. Ima je vrlo dobru pokretljivost, autonomija mu je nekakvih 400 km, a maksimalna brzina negdje oko 60 km/h. Čak i u ovoj osnovnoj konfiguraciji, dakle koja nije modernizirana, Bradley predstavlja strahoviti napredak u odnosu na ono što Hrvatska vojska trenutno koristi, a to je M80A, još iz doba Jugoslavije. Jednom riječju, to je katastrofalno zastarjelo borbeno vozilo pješaštva koje čak nema ni stabilizirani 20 mm top, što mu je osnovno oružje. Dakle, nekakvo djelovanje u kretanju se može zaboraviti, o bilo kakvim termalnim ciljnicima ne treba ni fantazirati na njemu. Oklop mu je možda malo bolji od kartonskog jer ga probija već i 7,62 mm pancirna zrna, iskrcajno pješaštvo sjedi na spremnicima goriva, pa onda možete zamisliti kako bi to izgledalo kad zrno od 7,62 mm ili ne da Bože nešto veće probije oklop i zabije se i zapali to gorivo, dakle jako ružna situacija. Pokretljivost vrlo problematična, izuzetno težak za održavanje sad, s obzirom na zastarjelost. Kvarovi i otkazi njegovih elemenata se događaju fantastično lako. Osobno imam dakle privilegiju poznavati neke dečke koji rade na M80, bilo da su pješaštvo, bilo da su zapravo i na određenim zapovjednim mjestima unutar postrojba koje ga koriste i naravno postrojbe koje blisko surađuju sa M80. Međutim, još nisam upoznao nikog ko iz duše ne mrzi M80 i ne može ga smisliti praktički. I zapravo jedini ko mi pada na pamet da je možda sretan zbog M80 je izvjesni Andrija, ali nećemo sad u to ulaziti. Jednostavno, M2 Bradley kakav se donira, dakle M2A2 ODS konfiguracija, je strahoviti napredak u odnosu na M80 koji sada koristimo.
Pa je onda pitanje što donosi modernizacijski paket koji smo tražili i vrijedi li toliko novaca koliko košta. Prije nego prijeđemo na to, kratko ću vas pozvati da se pretplatite na kanal ako još niste, dijelite i lajkajte video te komentirajte. Na sve te načine podržavate moj rad i pomažete u produkciji budućih epizoda. Ako ste u mogućnosti, možete me i izravno poduprijeti putem Patreona i Paypala, za što sam linkove stavio u opis videa. Dakle, što sve ide s modernizacijom Bradleya? Prvo i najosnovnije, oružje. Dakle, uz pripadajuće streljačko oružje, M240 strojnice, koje nam nisu zapravo toliko bitne, najbitnija stavka su protuoklopne rakete. Vođene su poluautomatskim sustavom, dakle ciljač drži metu u ciljniku kojim se automatski prenose korekcije putanje raketi. Treba napomenuti da su TOW rakete koje je Hrvatska tražila sve u RF verziji, odnosno nisu žično vođene nego su bežične te se komande raketi prenose putem podatkovne radio veze. Sad, poučeni nabavom Hellfire-a, znam da su neki bili razočarani količinama koje su nabavljene, odnosno prvom isporukom. Bez brige, Hellfire-a dolazi još, ali poučeni s tim vjerojatno bi nekakav logičan zaključak bio da uzimamo 50, možda 100, možda 150, 200 TOW-ova. Hrvatska je naručila 1700 TOW-ova u 3 inačice, ali u svakom slučaju jako je lijepo vidjeti da je Hrvatska tražila ovoliku količinu raketa. U najvećoj količini je TOW 2A, njih 1103. I riječ je dakle o raketi koja je namijenjena uništavanju neprijateljskog oklopa koji koristi eksplozivno reaktivni oklop. Budući da ima zapravo taj prednji šiljak koji služi detonaciji eksplozivnog reaktivnog oklopa, pogotovo onog starijeg, prije nego što dođe do detonacije same glave u oklop tenka. TOW 2A ima domet od negdje 3700 metara, a može probiti 900 mm oklopa nakon što je probio eksplozivno reaktivni oklop. Što zapravo znači da TOW 2A može bez problema probiti oklop T-72B1 MS tenka. Druga protuoklopna verzija TOW-a, TOW 2B, samo 100 komada. Riječ je o verziji sa dosta većim dometom od oko 4500 metara, koja funkcionira po principu top attacka, odnosno napada najslabiji, odnosno gornji oklop tenka. Bojna glava se detonira izravno iznad cilja, što jamči uništenje cilja. Treća verzija koja se tražila je u 500 primjeraka, TOW 2 Bunker Buster, odnosno njegova upotreba nije protiv oklopnih ciljeva, nego je namijenjen uništavanju utvrđenih lokacija, bunkera, struktura i sl. Dakle, s potpisivanjem ovog ugovora sve ovo skupa će, kako će se isporučivati, značajno povećati protuoklopnu moć Hrvatske vojske, što je izuzetno bitno. Uz modernizaciju naravno ide i cijeli paket potpore, logistike, obuke, dijelova, alata, simulatora, dakle sve što je potrebno da se koristi ovim sustavom, održavanje i tako dalje. Modernizacija uključuje i sposobnosti lovac ubojica, dakle dodaje se i termalni nezavisni ciljnik za zapovjednika, što znači da će zapovjednik moći nezavisno od ciljača tražiti ciljeve, mete, označavati ih ciljaču i prosljeđivati ih da ih uništi, dok sam zapovjednik ide tražiti dalje iduću metu, što dosta ubrzava taj postupak djelovanja, odnosno kill chain, i u konačnici povećava učinkovitost borbenog vozila. Dio paketa su naravno i komunikacijski sustavi, ali zanimljivo je da se navodi i specijalni oklop. U pitanju je najvjerojatnije neka konfiguracija Bradley Urban Survivability kita, odnosno kompleta za urbano preživljavanje koji uključuje ojačanu zaštitu od mina, ali i dodaje eksplozivno reaktivni oklop na trup i kupolu borbenog vozila. Sad, pitanje je naravno sam tempo modernizacije. Kad se o njoj zadnje govorilo, priča je bila da bi se moderniziralo svega negdje 6 borbenih vozila godišnje. Tako da se nadam da će tu biti pronađen neki modalitet da se to ubrza, iako čak i u osnovnoj konfiguraciji, kažem, Bradley predstavlja izuzetan napredak za Hrvatsku vojsku. No, naravno, sa ovim modernizacijskim paketom to se još više povećava i čini Bradley još daleko smrtonosnijim i pretvorio bi ga zapravo u najbolje borbeno vozilo pješaštva u hrvatskom susjedstvu nakon, naravno, novih mađarskih Lynxeva. Sad, cijena ovog modernizacijskog paketa je procijenjena na negdje $756 milijuna. Međutim, treba naglasiti da ove procjene DSCA su jako često dosta više od onoga što se u konačnici ugovori, jer je zapravo riječ o maksimalnoj procijenjenoj vrijednosti onog što se predlaže.
To se pregovorima obično dosta smanji. Dobar primjer je recimo Slovačka koja je za 14 aviona F-16 novih imala procjenu inicijalnu od gotovo 3 milijarde dolara da bi bio potpisan ugovor čija je vrijednost iznosila 1,8 milijardi dolara. Tako da se može realno očekivati da vrijednost ovog modernizacijskog paketa na kraju bude smanjena. Za opremanje borbenim vozilima je inače za iduću godinu odvojeno 166 milijuna kuna u proračunu. Napokon govorimo o ozbiljnim brojevima ozbiljnih oružanih sustava, protuoklopnih raketa, što mi je osobno jako drago vidjeti i definitivno sam apsolutno za ovaj ugovor. Idemo to potpisati, idemo to riješiti i nek te rakete i ta borbena vozila počnu stizati, da se počnemo uvježbavati, počnemo ih koristiti što prije. Recite mi u komentarima što vi mislite i što očekujete od Bradleya u Hrvatskoj vojsci.